I da su temeljem toga onda krenuli u komunikaciju sa Prodor prema USKOK-u, a onda USKOK prema EFO-u. Glavna državna odvjetnica tvrdi da to nije nikakav pritisak na pravosuđe. Iz ureda premijera šalju upute državnom odvjetništvu kako da postupa. Glavna državna odvjetnica kaže da to nije pritisak. Ok, možda iz njene glave, iz njenog svijeta to nije pritisak. Još gore, ako to nije pritisak, onda ona smatra da je to normalno i da na taj način državno odvjetništvo treba funkcionirati. Pa mislim, nismo mi bez razloga govorili o tome da je Zlata Hrvoj Šipek loša. Samo problem je što smo sad dobili nekoga koji je još i gori od nje. Ovo što se sada događa u državnom odvjetništvu je potpuna katastrofa. Ako Turudić nakon prisege doista i preuzme dužnost, ta katastrofa postaće kataklizma. I zato mi to moramo zaustaviti. I zato je potrebno da se izbori održe što je prije moguće i zato je potrebno da se odmah nakon tih izbora, nakon formiranja vlade, razriješi Turudić i da se na čelo državnog odvjetništva dovede netko tko će se doista biti spreman obračunati i sa korupcijom i sa političkim pritiskom. I ja želim da u slučaju da iz mojeg ureda takav dopis ikada dođe državnom odvjetništvu, da mi nakon toga javno, otvoreno kažu gdje si takav dopis mogu staviti. E to je posao državnog odvjetništva. Kad takav dopis dođe, da ga uzmu ovako, potrgaju i bilo kojem političaru, meni, Plenkoviću, Milanoviću, bilo kome, kaže gdje si takav dopis možemo zabiti. E to je posao neovisnog i samostalnog pravosuđa koje se želi boriti sa korupcijom.